Evo ga, sve radi. Gornji manual. Donji manual. Jedino ne radi ovo. I pedal. Ništa. Brojke su duljina cijevi, dakle oktave. Ovo je za oktavu više, pa još za oktavu više. Ovo je nekako šuštanje, zujanje. Ove crvene imaju malo svjetljiju boju tona. Šelm je neki ovako šaljivđija na njemačkom. Ove ovdje povezuju, dakle da svira pedal, zapravo prvi manual, znači sad ne svira pedal ništa. A ako uključim ovo, onda svira na prvom manualu. Ovo je isto kao da stisnem, znači ovo je kao da stisnem, ne kao da stisnem, ovo. Dakle, kao pedal tolje i je ovo. Tako je i ovaj drugi, ovaj pedal svira ovu tipku. Odnosno, ovako je kao da jednom nogom stisnem ove dvije. Odnosno točno ne registre koje ima, pa onda ako ovdje uključim registre, onda pedal svira sve.